Stoga mi je iznimna čast i zadovoljstvo što sam danas ovdje s vama i što vas mogu pozdraviti kao izaslanik predsjednika Vlade Republike Hrvatske gospodina Andreja Plenkovića, te naravno u svoju osobnu ime. Želim s vama podijeliti ovaj trenutak prvenstveno kao kolega, vijećnik, ali i aktualni ministar. Davor i Željko govorili su pretežno o povijesti, a meni dozvolite da govorim o aktualnom trenutku, eventualno osvrćući se na ove 4 godine moga mandata koji su za nama, ali i određeni pogled u budućnost. Vi, vrijedni kolege, svakodnevno postižete brojne uspjehe, usvajate nova znanja, pomičete granice, kako bi lijepo naši pacijenti dobili sve ono što moderna medicina aktualno pruža u svijetu. Hvala vam od srca na tome, jer svaki pa i najmanji iskorak čini nas boljim, respektabilnim, na čast liječničkoj struci, a na korist naših građana. Hrvatski liječnički zbor bio je i jest čvrst temelj svjetionika u kojeg se okuplja cjelokupna liječnička zajednica sa udruženim snagama da se radi struku i medicinsku znanost, a na boljitak naših bolesnika. Hipokrat nas podsjeća da je liječenje stvar vremena, a ono je podsjećeno stvar vremena. Tako je i osnivanje Hrvatskog liječničkog zbora bio i stvar vremena i stvar politike.